Olimpijada za najmlađe. Treći dan je Kupljenova. Sve veći broj proizvođača salama i vina. Nataša Janjić i Amar Bukvić u Zaprešiću. Razigrana djeca, sportski duh i puno veselja glavne su značike završnih priprema za Olimpijski festival dječjih vrtića, na kojima su zaprešički predškolarci iz vrtića Maslačak i područnog odjeljenja Brdovec pokazali svoje sportske vještine u malom nogometu te atletskim disciplinama. Trčanje na 50 metara, štafeta 4 x 25 metara, bacanje loptice u dalj i skok u dalj. Sudjelovalo je oko 170 djece, a cilj je bio odabrati ekipu sastavljenu od 20 dječaka i 20 djevojčica, koja će predstavljati zaprešički kraj na županijskoj razini. Ja sam iz Brdovca vrtić, a tu sam došao da malo odigram nogomet i malo trčim štafetu. Šta ti je draže, štafeta ili nogomet? Šta si? Štafeta. Zašto? Zato jer hoću malo trčit pa tak da sam što brži. I što je bio tvoj zadatak? Da igram nogomet, samo sam rekla teti Liljani da budem navijačica i sad sam navijačica. A zašto nisi igrala nogomet? Zato se bojim da me ne bi neko zrušil. Mi smo navijači, mi navijamo za svoje prijatelje. To su naši prijatelji, oni su crveni. Olimpijski festival dječjih vrtića održava se već 9. godinu za redom u organizaciji Hrvatskog olimpijskog odbora, a s ciljem promicanja olimpizma, odgajanja djece kroz sport, te poticanja i razvoja njihovih fizičkih vještina. Pravo na sudjelovanje imaju vrtići koji se dobrovoljno odazovu. Stav našeg stručnog tima i kompletnog odgajateljskog kadra u vrtiću je da trebamo ovo raditi, jer smo mi vrtić bez dvorane. Mi smo vrtić bez puno prostora vanjskoga gdje bi mogli održati neka veća natjecanja, neke veće sportske aktivnosti. Kak neki vrtići imaju prijavljeno da su vrtići s posebnim sportskim programima, mi bez tih prijava i ne znam nekakvih odobrenja ministarstva smatramo da što se tiče sporta, boravka djece na zraku, sportskih aktivnosti, šetnje po Zaprešiću, sudjelovanje na svim manifestacijama, smatramo da djeci stvarno zadovoljamo potrebu za kretnjom, iako velim živimo u uvjetima koji nisu primjereni, pogotovo kad dođu novi standardi. Prema pedagoškom standardu za predškolski odgoj, 30 do 40% vremena koje djeca provedu u vrtiću moralo bi biti posvećeno sportskim aktivnostima. Iako bez adekvatne sportske dvorane, stručni kadar vrtića Maslačak uspješno i kvalitetno potiče djecu na bavljenje sportom, što potvrđuje i podatak da su osvojili drugo mjesto na državnoj razini te prvo mjesto na prošlogodišnjem županijskom natjecanju. Pripreme za završno doigravanje trajale su tijekom cijele školske godine. Kako su te tete učile da se trebaš ponašati na olimpijadi? Pa lijepo da ne smijem vikat, da trebam biti tih i miran. Što si ti rekli? Što je najvažnije? Sudjelovat u igri. Da kad pobjediš, onda ko drugi ne pobjedi, onda drugi put pobjediš. Ajde, gledaj, mene ne možeš fulati. Priprema je bila složena, nije samo uključivala motoričke vještine, već je i one olimpijske ideale, naime da budu kao tim, da cijela grupa pomogne u izboru onih koji će ih zastupati, u izboru svoje reprezentacije. Djeca koja nisu dio reprezentacije bili su treneri, bili su navijači, radili su zastave svoje grupe, himne svoje grupe. Više smo ih pripremali, ono, važno je poštivati pravila. Važno je sudjelovati, nije važno, daš sve od sebe, najbolje što možeš, a sad, ko je bolji, neko je bolji, ali manje smo bacali naglasak upravo na taj dio, pobjediti. Jel? Županijsko natjecanje održat će se 20. svibnja u Samoboru. Sportom se mi bavimo, naše tijelo vježbamo, vježbamo štafetu, loptiću u letu, trčimo i skačemo.
Kupljinovo je proslavilo 3.11. mjesnog odbora. Na dan Svetog Marka, zaštitnika mjesta i mještana, proslava je počela svečanom sjednicom. Uz brojne visoke gradske dužnosnike odazvao se i najpoznatiji mještanin Kupljinova Željko Turk, gradonačelnik grada Zaprešića. Turk se osvrnuo na godinu iza nas, koja, kako kaže, ostavila neizbrisiv trag na razvoj grada, te najavio daljnji napredak u poboljšanju kvalitete života ruralnih dijelova grada kroz spoj s njegovim urbanim dijelom. Ono što mene osobno veseli i na što sam ponosan, da grad Zaprešić, njegova izvršna vlast, a isto tako i gradsko vijeće, ni dijeli Zaprešić na njegov moderan, urbani dio i onaj ruralni, nego upravo te naše različitosti urbane gradske jezgre i ovog ruralnog prostora čine njegovo bogatstvo. Ja vjerujem i ne sumnjam da će to biti tome tako i dalje, a ja ću kao načelnik na tome nastojati dati sve doprinos. Kupljinovo je kroz 15 godina, koliko je u sastavu grada Zaprešića, doživjelo mnoge promjene, kao što su asfaltirane prometnice i nogostupi te rasvjeta. Završetak velikog dijela komunalne infrastrukture najavljen je za 2016. A intenzivno se radi na projektiranju centralnih odvoda vode i kanalizacije. Tako se ide na geodetsko snimanje katastarske čestice Kupljinovo, tu će biti puno stvari riješeno koje sad ljudi imaju probleme neriješeni. A imamo još potrebe i za nekakvom apsolutno dvoranom u sklopu škole, jer naša djeca po zimi nažalost nemaju kut i gdje se družiti niti trenirati ni bilo šta drugo. Nakon službenog dijela uslijedio je nastup kulturno-umjetničkog društva Kupljinovo. Gotovo 26 godina Kudovci brinu o očuvanju kulturne baštine. Nastupima diljem Hrvatske, ali i u inozemstvu, zorno prikazuju tradicionalne pjesme i plesove našeg kraja. Najviše se ponose brojnim mladim članovima koji će prenositi ovo nasljeđe i na naraštaje koje dolaze. Ovom prilikom mještani su dali svoj doprinos kako bi KUD lakše prebrodio ovo recesijsko vrijeme. Ovo vam je dobrovoljni prilog pomoć nam KUD-ovcima. Mi penes nemamo, onda nam treba pomoć. Kje bi mogli češće ovak organizirati ovakve predstave, ovakve priredbe, da ljudi malo vidiju, da pokažemo kaj mi delamo. Jedno malo mjesto, ali svima nama jako drago. Njegova priroda je najljepša, ima krasnu jednu malu šumicu, ima krasne brege. Kupljinovo je za mene sve, jer sam se tu rodil i sve uspomene vežu za Kupljinovo. Ovaj kut Kupljinovo posebno obožavam, ljude obožavam, kupljinske naše brege obožavam, sve obožavamo Kupljinovo.